Johr, blueberry kake, sastojci potrebno je 4 jajata 100 g šećera, 1 vanilin šećer, 160 g jogurta, sobne temperature, 40 g kisele pavlake, 45 g putera, 1-2 kašike limunovog soka, 50 g brašna, 20 g gustina, borovnice, priprema pećnicu, zagrijati na 160 c, odvojiti žumanjke od bijelanjaka, umutiti snijeg od bijelanjaka postepeno dodavati šećer. Miksati oko 4 minute. Sjediniti jogurt, otopljen i ohlađen, puter i limunov sok. Dodati vrhnje i žumanje, pa sve umutiti. Sjediniti brašno i gustin, pa dodati u smijesu. Pažljivo sjediniti. Dodati trećinu snijega od bijelanjaka, pa pažljivo sjediniti špatulom. Postupak ponoviti još 2x sa preostale dva, tri snijega. Dublji kalup ili šerpu promjera oko 20 cm, obložiti papirom, pa sipati polovinu smijese. Preko rasporediti borovnice, preko borovnica sipati ostatak smijese. Na vrh rasporediti 20 tak borovnica. Kalup staviti u dublji pleh, napunjen vodom. Peći na 160 c oko 60 minuta. Pečen kolač potpuno ohladiti na sobnoj temperaturi, pa izvaditi iz kalupa. Ohladiti u frižideru, bar sat vremena. Po ukusu, posuti prah šećerom, rezati na parčad, pa poslužiti. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.